Dobrodošli u nastavni predmet tehnologije zanimanja za zanimanje pomoćni vodoinstalater, prvi razred. Nastavna jedinica o metalima. Prezentaciju možete zaustaviti ponovo i pokrenuti pritiskom na razmaknicu na tipkovnici svog računala ukoliko vam je potrebno. Metali imaju važnu ulogu u životu ljudi. U svakodnevnom životu koristimo razne metalne predmete, kao što su škare, pribor za jelo, posuđe, aparati za domaćinstvo i drugo. Izvan kuće nailazimo na niz metalnih predmeta, kao što su kontejneri, bicikli, automobili, antene i drugo. Zbog toga je industrija metala, metalurgija, jedna od temeljnih industrijskih grana. Metalurgija je industrija metala koja se bavi njihovom obradom. Metalurgiju dijelimo na crnu metalurgiju, metalurgiju obojenih metala i metalurgiju lakih metala, ovisno o tome o kojem se metalu radi. To ćete već vidjeti dalje u lekciji. Metali su kemijski elementi mineralnog sastava čije je zajedničko svojstvo da dobro provode električnu struju. To su materijali koji se najviše upotrebljavaju u suvremenoj proizvodnji. Metali se razlikuju po boji, težini, tvrdoći i temperaturi na kojoj se tope. Metale dobivamo iz ruda, nalazimo ih u zemljinoj kori. Nalazišta ruda su na zemljinoj površini ili u rudnicima. Najpoznatiji metali su željezo, bakar, aluminij, cink, olovo, zlato, srebro, živa. U današnjoj lekciji obradit ćemo željezo, bakar i aluminij. Željezo je metal kojeg u prirodi ima najviše. Nalazi se u željeznoj rudi pomiješan sa drugim elementima. Tek kada se ruda preradi u željezarama, dobiva se željezo u obliku metala. Željezo pripada u crne i teške metale. To možemo bolje razumjeti ako znamo da je 1 litra vode teška 1 kg, a 1 litra željeza teška je 7 kg i 800 g. To znači da je željezo teže od istog volumena vode pa skoro 8 puta. Prema načinu dobivanja željeza razlikujemo 3 vrste željeza: lijevano željezo, kovano željezo i čelik. Lijevano željezo nije čisti metal, nego legura željeza, ugljika i još nekih dodataka. Lijevano željezo dobiva se lijevanjem u kalupe sirovog željeza u visokim pećima. Krto je, lako se lomi i ne može se variti. Proizvodnja lijevanog željeza jako je skupa, tako da danas njegovo mjesto zauzimaju drugi jeftiniji materijali. Na slici vidite jedan primjer vrlo skupog posuđa. Kovano željezo lako se savija, valja i lako se vari. Od njega se proizvode limovi, žice i šipke za izradu ograda, oluka i sl. Čelik, to je legura željeza sa ugljikom. Primjena željeza u obliku čelika je najveća. Tu vidite predmete koje svakodnevno upotrebljavamo. Čelik se odlikuje velikom čvrstoćom, tvrdoćom, žilavošću, mogućnošću lijevanja i mehaničke obrade te velikom elastičnošću. On se koristi za izradu mostova, automobila, brodova, željezničkih vozila i pruga, velikih građevina, ali i za sitnice nužne u svakodnevnom životu, poput igle ili spajalice koje vidite i na ovoj slici. Bakar.
Bakar se dobiva preradom iz bakrene rude. Na slici vidite bakrenu rudu. Bakar je teški metal crveno-žute boje. Bakar je žilav, lako se reže i obrađuje. Otporan je na koroziju i topi se na temperaturi od 1000 stupnjeva Celzijusa. Bakar dobro provodi električnu struju i temperaturu, pa se zato od njega proizvode žice različitih debljina. Bakar je jedan od prvih metala koji je čovjek počeo koristiti. Bakar je isto tako i jedan od najvažnijih obojenih metala, koji je pronašao primjenu u gotovo svim sferama ljudske aktivnosti. Na slici vidite žice koje se koriste u električnoj industriji. Isto tako u izgradnji, od njega se rade cijevi, cjevovodi, krovni i obložni materijali, kade, slavine, umivaonici. Isto tako, bakar je primjenjiv u umjetnosti kao nakit, statue i obliku kovanica. U svakodnevnom životu također od njega se izrađuju dijelovi klima uređaja, mikrovalnih pećnica, aditiva za hranu, muzički instrumenti itd. Vrlo je zanimljivo da je čuvena statua slobode izrađena od bakra. Za njegovu izgradnju bilo je potrebno oko 80 tona materijala. Vjerujem da znate gdje se ona nalazi. Aluminij. Aluminij se dobiva preradom aluminijske rude. Aluminij je laki metal srebrnasto-bijele boje. Izdržljiv je i postojan na zraku, što znači da ne hrđa. Zbog svoje izdržljivosti i lakoće, aluminij se koristi za izradu zrakoplova i drugih vozila, u građevinarstvu, ali i u svakodnevnom životu, kao što možete vidjeti na ovim slikama. Pa ponovimo. Metali su elementi čije je zajedničko svojstvo da dobro provode električnu struju. Metali se razlikuju po boji, težini, tvrdoći i temperaturi na kojoj se tope. Metalurgija, to je industrija metala, koja se bavi njihovom obradom. Metale dobivamo iz ruda u zemljinoj kori. Najpoznatiji metali koje smo danas obradili su željezo, bakar i aluminij. Razmisli o ovim pitanjima i odgovori na njih. Što su to metali? Metali su elementi čije je zajedničko svojstvo da dobro provode električnu struju. Kako dobivamo metale? Metale dobivamo iz ruda, iz zemljine kore. Kakav je metal željezo? Željezo pripada u crne i teške metale. Nabroj vrste željeza prema načinu dobivanja. Postoji lijevano željezo, kovano željezo i čelik. Od kakvog željeza je ovakva ograda? To je ograda od kovanog željeza. U kojem je obliku najveća primjena željeza? Najveća primjena željeza je u obliku čelika. Pogodite koja je ovo ruda. To je bakrena ruda, što možemo lako prepoznati po njenoj boji. Kakav je metal bakar? I opiši neke njegove karakteristike. Bakar je teški, crveno-žuti metal koji dobro provodi električnu struju.
pa se zato koristi za izradu žica, ali i u svakodnevnom životu. Što je na slici i od kojeg je materijala? To je aluminijska folija, naravno izrađena od aluminija. Kakav je metal aluminij? Aluminij je laki metal, srebrnasto bijele boje, postojan je na zraku, što znači da ne hrđa. Možeš li nabrojati 3 nova pojma koja si danas naučio? Malo razmisli pa odgovori. Možeš li nabrojati 2 stvari koje su ti bile zanimljive u lekciji o metalima? Slobodno s nekim porazgovaraj i možeš ponoviti projekciju koliko god puta želiš. Imaš li pitanje na koje trebaš odgovor? Slobodno pošalji na moju mail adresu. Nadam se da si uživao u učenju i vidimo se u sljedećoj lekciji.